Stoji ovako krivo. Ti sedi pa kad si auto to nacrta ispred, neće imati ništa. Evo ga upravo jedan. Aha, vidiš ti će lepo slike. Možeš i ti da ubodeš. Probam sve. Kako ću ti ja, vala Boga. Kako ću ja njega na njegovom mjestu sam staviti na svoje. Nećemo se on i ja na temelji potrebno, samo da završimo ovaj dolazak. Svaki je na svoje mjesto. Jedan dim od centralne, to imamo sve. Indeed. Indeed. We can save on a common good. Then the margin goes up. With this nice weather. Okay, please.